U više od 100 zemalja svijeta i preko 200 gradova širem svijeta danas je održana svjetska povorka slobode, mira i demokracije, kojom se ističe na otuđivost temeljnih ljudskih prava i ukazuje na neopravdano nametanje restriktivnih mjera u sprječavanju širenja koronavirusa. U Hrvatskoj su povorke održane u isto vrijeme u 12 sati u Zagrebu, Splitu, Osijeku, Dubrovniku i Šibeniku, gdje se popriličan broj ljudi svih dobnih skupina okupio kod Tomija na vidicima. Ovo je svjetska povorka slobode i danas u cijelom svijetu, u nekih preko 200 gradova, u više od 100 zemalja svijeta šaljemo istu poruku, a to je da smo slobodni, da smo svjesni svojih temeljnih ljudskih prava i sloboda, da nećemo više pristajati na diktaturu i ovo, sloboda se ne traži, sloboda se živi, želimo hrabriti sve ljude da osjete ljudi to zajedništvo i tu snagu i moć koju mi imamo svak za sebe. Mi smo ovdje miroljubivi, ovo je miroljubiva, mirna kolona, nije prosvjed u smislu da nešto se bunimo protiv nečega, nego mi smo za slobodu, za ljudska prava i za Šibenik! Nitko od danas prisutnih nije nijekao prisutnost bolesti, no svi su gotovo složni u jednom, a to je da je dosta korona diktature, odnosno mjera koje oduzimaju osnovno ljudsko pravo, a to je pravo na slobodu izbora. Prije svega govorim u svoje ime, znači govorim kao Petar Zlatoper, ne predstavlja nikoga doli sebe samoga. Ja smatram da je koronavirus da postoji, znači o tome uopće ne treba raspravljati. Međutim, to je ono što odlači pozornost sa bitnoga. To je sredstvo i glavni argument i glavna izlika danas u svemu što se radi. U mjerama koje su protuustavne i koje iz dana u dan narušavaju našu slobodu života, kretanja i svega ostaloga. Znači, ja ne znam koja pošast, koji virus to može opravdati. Ovako ponašanje prema ljudima, prema svom narodu, prema svojim ljudima. To je velika igra koju vodi šaka moćnika svjetskih, a naša vlada zajedno sa našim stožerom su najobičnije marionetske sluge i sprovode nasilje nad svojim narodom. Samo želimo reći da je pravo na slobodu kretanja i pravo na slobodu govora smatramo da je ugroženo. Ja govorim sam za sebe, jel sada, a ne u ime svih prosvjednika i želimo se zauzeti za to. Eto, samo želimo poručiti da je odgovornost na svima nama, da svak može shvatiti opasnosti koje njemu prijete i sukladno tome postupati. Nama ne treba nitko drugi da nam nameće kako bi se trebali ponašati. Trebaju stati sa zabranama, sa ukidanjima, pustim pravilima. Da. Mislim da bi ljude trebali pustiti da sami odluče o tome. Teško je išta predvidjeti, pa tako i kako će se razvijati situacija s pandemijom, dokle će se zapravo sve skupa odužiti. Jedino što se zna i što je činjenično stanje je da su građani došli do samog kraja sa svojim strpljenjem. Mislim da je prvo na ljudima da se suoče sa istinom. A istina je znači da smo mi najobičnije brojke, najobičnija sirovina kojom neko hoće vladati i da mi kao ljudi nikoga ne zanimamo. Treba se suočiti s tom istinom, treba se osvijestiti, treba se probuditi. Znači, svijet nije onakav kakvi nam se prikazivao do sada. Nakon toga možemo pričati šta dalje. Osobno smatram da je trenutno nekakav jedini put građanski neposluh i otpor ovom trulom sistemu. Pri tome ne pozivam na nasilje, nego na nekakav otpor na svakodnevnoj mikrorazini. Znači, na nenošenje maski i što šta drugo što ljudi rade, čak i ako ne bi htjeli. Ali moraju biti svjesni da na taj način rade zlo svojim sugrađanima. Znači, ako namećeš djeci masku u školi, premda se ti s time ne slažeš, ti sprovodiš te mjere, ti si sudionik u procesu. Jer činjenica je i da bolest postoji, kao i to da nije ni približno toliko smrtonosna koliko se zapravo narod zastrašuje. Za mene su prije svega ljudska prava bitna. Znači, moje pravo kao građanina da imam pravo izbora. Znači, ne može mi niko to nametnuti. I treba biti pravo svakog pojedinca da o tome odluči. Međutim, s ljudima se manipulira jer se svakodnevno to reklamira. Uvjerava nas se da ćemo razboljeti svoje stare, da ćemo umrijeti i tako dalje. Zastrašuje nas se. To definitivno nije u redu. Što je to nego manipulacija? Šta je to nego obmana? Mislimo da je vrijeme da neko kaže da nam je dosta ovih represivnih mjera,
Niko se ne buni protiv nikakvih bolesti. Bolesti su možda prisutne, ali mjere koje se poduzimaju kontra toga su totalno neadekvatne. Ljudi su izgubili pravo na život, na posao, na obitelj, na kretanje, na bilo što. Mislimo da je to pretjerano. Povorka Sloboda je s vidika prošetala cijelim gradom do Poljane, a Šibenčanima su se danas pridružili i dali podršku inicijativi i građani iz okolnih mjesta i gradova.